U skladu s epidemiološkim mjerama upriličena je svečanost otvaranja dječjeg vrtića Lepoglava. Dječjeg smijeha i veselja nije nedostajalo. Grad Lepoglava je jedinstveni među gradovima u Hrvatskoj s obzirom da su se u njemu istovremeno gradila, odnosno uređivala čak dva dječja vrtića. U rekonstrukciju zgrade dječjeg vrtića Lepoglava uloženo je više od 12 milijuna kuna. Dio sredstava za realizaciju ovog projekta grad je osigurao prijavom na natječaj, te kroz europske fondove odobreno sufinanciranje od 6,7 milijuna kuna, dok je ostatak sredstava osiguran iz gradskog proračuna. Inicijativa je to pokrenuta prije četiri godine postavili smo se cilj da na cijelom području grada Lepoglava želimo da sva naša djeca pohađaju ne samo jaslice nego i dječji vrtić i da nema više lista čekanja. Evo, uspjeli smo to realizirati. Put nije bio jednostavan. Evo, prije četiri godine, točno u četvrtom mjesecu, ministarstvo je raspisalo natječaj po mjeri 1.4.1 za ovakve prihvatljive sadržaje javnih nabava i sadržaja kao što su dječji vrtići i grad Lepoglava je odmah bio pripreman sa projektom i aplicirao se na taj natječaj. Nakon godinu dana, 2018. godine, potpisali smo i ugovor sa agencijom, tako da smo mogli pokrenuti i natječaj, izređenje radova i naravno 2019. godine smo i krenuli sa radovima. U gradu Lepoglavi čine sve kako bi djeci i njihovim roditeljima osigurali kvalitetne uvjete i viši standard života mjere ruralnog razvoja ovdje pokazuju da su imaju smisao i Ministarstvo poljoprivrede na čelu sa ministricom Marijom Vučković također planiraju u budućem periodu raspisati natječaj za komunalnu, ali i za društvenu infrastrukturu. Naravno da u toj društvenoj infrastrukturi svakako vrtići su najzanimljiviji jer čine jednu demografsku, demografsku sliku poboljšavaju demografsku sliku u tim ruralnim područjima gdje ljudi onda mogu e, dalje e, ostaviti djecu i raditi i imaju jednake uvjete kao i u, u urbanim sredinama. Na nama je sad zaznatak da čim prije, ako je moguće od prvog prvog iduće godine, omogućimo i da roditelji ne plaćaju vrtić za svoju djecu. E, kako sam pomagao do sada, posebno kad smo ušli u vladu, e, u svim projektima i e, Tek kad smo mi ušli u vladu, onda se mogla početi koristiti sredstva Europske unike onako kako treba i može, zahvaljujući stabilnosti. Sada je na nama da napravimo korak naprijed i da omogućimo posebno korištenje ovih sredstava dodatnih. Prvo 6,3 milijarde eura, a onda i oni on 12 milijardi eura da razvijemo sve barijere i da se ta sredstva koriste brže, kvalitetnije i bolje projektom rekonstrukcije vrtića ostvaren je i cilj da svakom djetetu prema potrebi bude omogućen smještaj u vrtiće istaknula je ravnateljica dječji vrtić lepoglava spreman je dakako na dalje usavršavanje dizanje predškolskog standarda prilagođavanja potrebama djece i roditelja te općenito našeg društva Želja nam je da u budućnosti sva djeca z gradskog područja imaju isti ili barem sličan start u svoje dalje osnovno školsko obrazovanje i školovanje. Ulaganje u djecu i mlade prioritet je grada Lepoglave, što potvrđuju brojni gradski projekti i programi usmjereni upravo djeci i mladima. Te je samo u predškolsko obrazovanje na području grada ukupno uloženo 18 milijuna kuna uložili smo 13 milijuna kuna, od toga 6,7 milijuna kuna dobili smo od e, ministarstva, odnosno fondova e, Europske unije. Zaposli smo desetak ljudi, kao što su odgajateljice, e, ljudi na e, održavanju, kuharice, čistačice, spremačice, e, a tu je i vjerujem i onaj najbitniji segment, a to je demografski segment, demografska politika u kojoj se mi bavimo, a to je da su prije svega tu zaposleni mlade ljudi, oni ostaju lepo glavi, ali to je ono da svi ti mlade obitelji sa tom djecom mogu uh, tu djecu staviti u vrtiću i mogu ono što je najbitnije još si osigurati posao. To opet u gradu lepoglavi smo uh, uspjeli. Spomenimo i kako se uz vrtiću lepoglavi na gradskom području paralelno radio i područni odjel vrtića u Višnjici za što je iz gradskog proračuna uloženo 4,5 milijuna kuna vlastitih sredstava. Sve su to projekti koji opravdavaju lepoglavi, status grada, prijatelja djece.